Počinjemo. Zaklada Ana Marija Carević s velikom radošću poziva na proslavu blaženog Ivana Merca u subotu 10. svibnja u okrilju Bazilike u Narodnom svetištu Presvetog srca Isusova u Palmotićevoj u Zagrebu, privremeni ulaz Draškovićeva 54. Grob je blaženoga Ivana u Bazilici, u koju je Ana Marija od malena s ostalim palmašicama i palmašima dolazila, tako reći, svaki dan. Molila je i radila, igrala se i učila, pjevala i svirala, klanjala se Isusu i pospremala. Ana Marija je svih 8 godina pohađala osnovnu školu koja nosi ime blaženoga Ivana. Dobrodošli na trodnevnicu. U srijedu 7. svibnja u 19 sveta misa, velečasni Antonio Kovačić, vikar u župi Navještenja u Velikoj Gorici. U četvrtak 8. svibnja u 19 sati sveta misa, pater Siniša Štambuk iz Družbe Isusove, vikar u domaćoj župi Presvetoga srca Isusova. U petak 9. svibnja u 19 sati sveta misa, pater Niko Bilić iz Družbe Isusove, upravitelj zaklade za obnovu Bazilike Presvetog srca Isusova i izgradnju pastoralnog centra Ana Marija Carević. U subotu 10. svibnja u 10 sati sveta misa osnovne škole dr. Ivan Merc. Središnja proslava. U subotu 10. svibnja u 19 sati sveta misa Monsignor Antun Škvorčević, požeški biskup u Miru. Svakoga dana u 18:30 svibanjske pobožnosti. Prilika za ispovjed prije svake svete mise. Dobrodošli!